dragi gosti, dobro nam došli. Večerašnji program i zajedništvo započet ćemo obredom blagoslova Hrvatskog doma Matice, koji će predvoditi katedralni župnik monsinjor Stjepan Beretić. Nakon uvodnog dijela obreda, ovdje na bini, svećenik će u pratnji domaćina blagosloviti unutarnji prostor Matice, a mi ostali ćemo za to vrijeme u dvorištu radi izbjegavanja gužve, u sabranosti i duhovnoj pjesmi koju će animirati naši tamburaši ostati. Monsinjore Beretiću, molimo vas da započnete obred blagoslova. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Krist Božji Sin, kojega su poznavali kao Tesarova sina, neka bude sa svima vama. Radom svojih ruku, uz pomoć tehničkih vještina i lijepih umjetnosti, čovjek surađuje sa Stvoriteljem da zemlja postane dostojnijim boravištem ljudske obitelji. Ovaj častan dom pod svoj krov okuplja prijatelje kulture, pjesme, lijepe riječi, književnosti, znanosti, pa treba zračiti toplinom i privlačnošću. Čovjek koji se brine za usavršavanje dijela stvaranja, promiče i usavršava ljudsku zajednicu, a obslužuje i Kristovu zapovjed, jer spremno prihvaća služenje braći. Ne služi se čovjek samo radom, već i ljepotom, pjesmom i umjetnošću. Zato blagosivajmo Gospodina i neprestano ga hvalimo, jer je Gospodin došao da imamo radost i da naša radost bude potpuna. Neka ne zamre naše oduševljenje, neka ne umukne naša pjesma i neka ne stane naše kolo dok se ne uspostave nova nebesa i nova zemlja, po onomu što apostol piše: sve je vaše, vi Kristovi, a Krist Božji. Sveti Pavao nas uči da se za svaki posao valja marljivo pripremiti. Poslušajmo kako piše Sveti Pavao. Čitanje prve poslanice Svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, ne znate li, trkači u trkalištu svi do duše trče, ali jedan prima nagradu. Tako trčite da dobijete. Svaki natjecatelj sve moguće izdržava. Oni da dobiju raspadljiv vijenac, mi neraspadljiv. Ja dakle tako trčim. Ne kao besciljno, tako udaram šakom. Ne kao da mlatim vjetar, nego krotim svoje tijelo i zarobljavam, da sam ne budem isključen, pošto sam drugima propovjedao. Riječ Gospodnja. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna. Svi krajevi svijeta vidješe spasenje Boga našega. Sva zemljo, poklikni Gospodinu, raduj se, kliči i pjevaj. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu. Zapjevajte Gospodinu uz citru i uz zvuke glazbala, uz trublje i zvuke rogova. Kličite Gospodinu kralju. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu. Neka huči more i što je u njemu, krug zemaljski i stanovnici njegovi. Rijeke nek plješću rukama, zajedno s njima neka se brda raduju. Jer Gospodin dolazi suditi zemlji, sudit će krugu zemaljskom po pravdi i pucima po pravici. Sada ćemo otići blagosloviti kuću, unutrašnje prostorije, a kad se vratimo, onda ćemo obred završiti molitvom vjernih i svečanim blagoslovom. Neko će me voliti,
Su predanost tebi i srce čisto da idem s tobom. Kad si pozvao moje ruke, moje rekoše ime, svoju laž, sada ostavljam žal. Sad idem, pa možeš me ti. Trebaš dlanove moje, moga srca, da žare plame i kaplje znoja za moću moju. O Bože, zar si pozvao mene, moje usne, moje rekoše ime, svoju lađu, sada ostavljam žalu. Osadi me, a pošalješ me ti. I ja krećemo dana, lovit srca na moru života, a mreža biće već Božja prava. O Bože, zar si pozvao mene, tvoje usne, moje rekoše ime, svoju lađu, sada ostavljam žal. Odsad idem, kamo šalješ me ti. Ima ja? Iđe već samo. Jednom sam našla, traže ljude za velika djela, na mome srca božanskom riječi. O Bože, zar si pozvao mene, tvoje usne, moje reko
od sad idem, kamo šalješ me ti. Sam siromašan čovjek, moje blago su predanost tebi i srce čisto da idem s tobom. O Bože, zar si pozvao mene, moje usne, moje rekoše ime, svoju lađu sada ostavljam žalu, od sad idem, kamo šalješ me ti. Evo, obišli smo Hrvatski dom, Maticu, zaista je lijepo. Vi ste vidjeli prije mene, pa manje ste patili od radostnosti. Ponizno zamolimo svemogućega Boga, njega nas je Gospodin naučio zvati Ocem. Blagoslovi Gospodine sve djelatnike naše zajednice koji ovdje rade, da ih u svemu vodi ljubav prema ljudima, da uvijek njeguju lijepu riječ i slogu, molimo te. Blagoslovi Gospodine sve nas, da nam ponos i radost što smo Božji ljudi preraste u životno i radno zadovoljstvo, molimo te. Blagoslovi Gospodine učitelje, odgojitelje djece i mladih, da im u svemu prednjače lijepim ponašanjem i dubokom vjerom, molimo te. Blagoslovi Gospodine djecu, mlade i sve ljude koji se ovdje okupljaju da pred nama i pred svijetom svjedoče o dobroti i ljepoti naše grane, molimo te. Blagoslovi Gospodine sve one koji su darom, zalaganjem i radom doprinijeli da se ovaj dom podigne i još uvijek doprinose, da se ovdje ostvaruje radost sloge, susretka i napretka, molimo te. Smiluj se, Gospodine, svim pokojnim promicateljima naše pjesme, riječi i djela, i napose svim pokojnim preporoditeljima našeg društva, molimo te. Zaključimo svoje molitve zajedničkim molitvom koji nas je naučio moliti Gospodine naš Isus Hrist. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Bože, od koga silazi punina blagoslova i kojem uzlazi blagoslovna molitva,
dobrostivo zaštiti svoje zahvalne sluge koji te mole za zajedništvo, radost i uspjehe Hrvatskog doma Matice. Bože, čuvaj očinski ovu kuću. Ljubav ljudi i tvoja milost joj je jedini oslonac i nada. Udjeli nam da neumornim radom pridonosimo napretku ljudskog društva i tako pronosimo slavu našeg kraja i tvoga imena po Kristu Gospodinu našem. Gospodin s vama. Blagoslov svemogućega Boga, Oca i Sina i Duha Svetoga saša na ovu kuću, njezine djelatnike, stvari, podupiratelje i članove i ostao vazda. Amen. Živi i zdravi bili i veselo. Hvala monsenjoru Beretiću. S blagoslovom je sve započelo prije 2 godine kada smo položili temelje ovoj zgradi. S blagoslovom nastavljamo činiti dobro na korist našeg naroda, ali i svih naroda s kojima živimo. Dragi gosti, vijećnici i elektori Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji, djelatnici profesionalnih hrvatskih institucija, predstavnici udruga, vjerskog, kulturnog i društvenog života zajednice, izvođači radova, svećenici, svi vi koji na svaki na svoj način svakodnevnim dobrim djelima pridonosite izgradnji ne samo ovog doma, već ukupnog života naše zajednice i naroda. Dobrodošli u Hrvatski dom Maticu. Nakon znamenitih hrvatskih domova u Novom Slankamenu, Srijemskoj Mitrovici, Rumi, Tavankutu, Somboru, Đurđinu i Subotici, te povijesne Subotičke Matice, zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske, danas se radujemo ovom novom mjestu zajedništva. Radujemo se novim zamasima i uzletima. Radujemo se našoj Matici koja nas je, kako i njezino ime govori, večeras ovdje okupila. U njezinoj izgradnji sudjelovalo je preko 100 radnika i stručnjaka, brojni aktivisti Hrvatske zajednice, a ovim kapitalnim projektom uspješno je koordiniralo Hrvatsko nacionalno vijeće u Republici Srbiji, na čelu s predsjednicom Jasnom Vojnić. Molim stoga gospođu Vojnić da nam se obrati. Cijenjeni gosti, dragi prijatelji, dobrodošli u vašu Maticu. Dom svih onih kojima je do razvoja zajedništva i dobrog naše zajednice stalo. Hvala vam što ste se večeras okupili u ovom broju. Hvala vam što ste radosno odgovorili na poziv da zajedno proslavimo, blagoslovimo i budemo u našoj Matici. Ne mogu reći da je ovaj večerašnji događaj važniji od onoga koji je bio u prošli petak. Ali mogu reći da bez vas samo svečano otvaranje ne bi imalo nikakvog smisla. Visoki protokoli su dosta toga odredili i nažalost mali broj je mogao biti prisutan. No hvala vam što ste pratili, vjerovali i razumjeli da i onaj koji nije bio blizu vrpce nije manje vrijedan. Što ste razumjeli da nema formule koja bi točno izračunala tko je više ili manje zaslužan biti prisutan i što smo svi, makar i preko online prijenosa, mogli osjetiti ponos. Sam događaj otvaranja i svečane akademije na sve goste ostavio je veliki dojam. Naša posloženost, profesionalnost, kohezija i zajedništvo. I vjerujem da ćemo tek u vremenu koje dolazi osjetiti dobrobiti ove nam okrenute stranice. Nemoguće da vas ima tako malo profesionalno uposlenih, govorili su. A tek energijom djece, voditelja, pjevača, koordinatora, volontera, slavljenjem uspjeha naše djece, Maticom, malo je reći da su gosti otišli oduševljeni. To je naša zajednica. To je zajednica koja će tek doživjeti svoj preporod. Ne zato da bi nam se drugi divili, nego zato što znamo cijeniti sebe, druge i što želimo da se u našoj zajednici svako osjeća ponosno, sigurno i dobrodošao bez obzira kojim drugim zajednicama pripadao.
i zato da jednake male matice napravimo i u Petrovaradinu, Monoštoru, Sonti, Somboru, Sremskoj Mitrovici ili Beogradu. Po broju lajkova više nego uobičajeno vidjela sam na fejsu da vam se dopalo što smo s izbornikom Zlatkom Dalićem dogovorili posjet našoj zajednici. No, zvala sam ga, ne zato što je poznat i cijenjen, zvala sam ga da čujete ono što govori, a što je upravo ono čemu i mi težimo. U dugom obraćanju Zlatko je između ostalog rekao: mogao sam otići izvan Hrvatske i biti bolje plaćen izbornik, ali ostati i svojim talentima doprinositi tamo gdje si posijan nema cijenu. Iako ti je uspjeh cijelog tima važan, uopće nije važno tko je dao gol. Važno je da zajedno pobjedimo. Nećemo pobjediti dokle god se svatko ne odrekne vlastitog ega i uspjeh tima stavi iznad svog vlastitog uspjeha. Nije važno tko će dati gol. Tek pobjeda cijelog tima, pobjeda je i svakog od nas. Nije važno tko će dati gol. Da su stručnjaci kojim slučajem napravili psihološku analizu apostola ili pak svetaca, vjerojatno niti jedan ne bi prošao test ličnosti. Bojažljivi, zavidni, sebični, kruti, niti sveci nisu bili lišeni tih muka. Nisu ni članovi naše zajednice. Nisu ni profesionalno uposleni u našim institucijama. Nisu ni svi oni koji su ovu maticu ipak podigli. Matica je tu. Mi smo tu. I svi ste vi tu. Ne dozvolimo da vlastito ja stavimo ispred dobra zajednice i ne dozvolimo da ne prekinemo nekoga kada čujemo da govori negativno i očekuje savršenstvo koje niti sam ne posjeduje. Nije važno tko će dati gol. Matica je uspjeh cijelog tima. Matica je uspjeh svakog od vas. Na tome vam od srca čestitam i veliko hvala. A od prvih koraka planiranja izgradnje Matice sve do završetka radova kroz našu zajednicu prošli su brojni stručnjaci, pravnici, volonteri, sudionici kulturno-umjetničkih programa te brojni pojedinci koji su ostavili svoj potpis u ovom domu. I to ne samo vlastitim vještinama, već najprije svojim srcem i posvećenošću. Stoga smo im priredili male znakove pažnje i zahvalnosti, pa molim ravnatelja novinsko-izdavačke ustanove Hrvatska riječ, Ladislava Suknovića i predsjednicu Jasnu Vojnić da preuzmu riječ. Zahvaljujemo našem Filipu, uvaženi naši gosti, pridragi svitu naš. Meni je evo pripala čast da sa predsjednicom svima vama zahvalim i zaželim dobrodošlicu u našu Maticu. Vrata su danas, kao što je predsjednica kazala, otvorena i mi vas itekako čekamo. Čekamo vas za sve vaše prijedloge, sugestije, pa možemo kasnije malo i kritike, to je i za nas dobro, ali u svakom slučaju ste nam doista rado viđeni i dobrodošli. Ja ću sad zamoliti predsjednicu evo da skupa sa mnom ipak određenim ustanovama, odnosno poduzećima i pojedincima uručimo zahvale koji su dali svesrdni doprinos za izgradnju naše Matice. Stoga moramo na početku najaviti i pozvati osobu koja je svoju viziju Matice pratio od samog početka i bez koga bi neki od izazova prigodom izgradnje bili teško prevaziđeni. Stoga pozivamo gospodina Tomislava Žigmanova, našeg ministra, da nam se pridruži na priliku. Zahvaljujemo. Ja primam piće, a ostalo. Često kažu da su pravnici nužno smetalo u svim institucijama, u svim poduzećima, ali vjerujte da to nije uvijek tako. Zahvaljujući Mirjani Stantić,
Svim svojim pravnim savjetima i svim svojim gestama Mirjana je uspješno provela čak 12 javnih nabava bez ikakve pogreške. Mirjana, veliko hvala. Svakako da prigodom izgradnje nije dovoljno samo pravni savjeti, stoga je budnim okom i stručnim okom pratila sve faze naša Mira Tumbas. Pozivamo Miru Tumbas da nam se pridruži. I poljub se primamo. No, kada je započela izgradnja naše matice, tad se još nije znalo ni koliko novaca ima, ni koliko će biti, ni kad će biti, ali su ipak doista svesrdno pritekli u pomoć, onako prijateljski, iskreno, a to je Nord Inženjering. Pozivamo gospodina Lazara Markovića da preuzme zahvalu. Oni koji su udovoljili svakoj želji, pa čak i onoj predsjednicinoj kad baš i nisu bile želje toliko jednostavne i kada ni oni možda nisu ni razumeli zapravo što sa to treba mijenjati, zahvaljujemo se i pozivamo predstavnicu Ekspres servisa, gospođu Jadranku Stevanov. A oni koji su bili neizmjerno strpljivi, posvećeni, uvijek nasmijani, osluškivali, pa čak i mene mnogo toga naučili. Znate, naučio sam kako se biraju tapete i virange, a to je svakako Studio White i gospodin Zoran Petrović. Doduše, oni su naučili šta su virange, da. Svakako da sve ove naše divne prostorije bilo bi teško zamisliti i doista je bilo teško ispuniti da nije bilo vridnih majstora koji, kako kažu, i pod lampašima su noćom radili. Ja sam siguran da će barem sada ti lampaši malo lakše svitliti posle svega ovoga, stoga zahvaljujemo stolariji Bašić i gospodinu Marinu Bašiću. Pored svih ovih opremanja i svega ovoga što je bilo potrebno, doista je bilo teško i potrefiti pravu nijansu boje. Stoga velika hvala Neokoloru i gospodinu Zvonku Neorčiću koji je ipak potrefio pravilnu nijansu, pa čak i predsjednici se sviđa, je li tako? Kažu i po drugi put napravio fasadu. A da mi ovako večeras lipo svitlimo i unutri da se lipo svitli, zaslužan je vrtni atelje gospođe Danice Vidicki. Zahvaljujemo. Pored svih silnih projektanata, pravnika, svih stručnjaka koji su prolazili kroz našu maticu, sve to ne bi funkcioniralo da nije bilo jednog važnog gospodina kojeg su svi zvali šef gradilišta, a to je gospodin Jožef Mag. I on nije samo mag po prezimenu, nego je doista mag iz svog posla, ali onaj koji je ispratio svaki detalj.
kao što sam kazao, da sve ovako bude lipo i da lipo svitli, zasluženo je poduzeće Rotel iz Subotice. Zahvaljujemo se i Subotičkoj biskupiji koja je svojim blagoslovom pratila izgradnju Matice od samog svog početka. Dok budete obilazili našu Maticu, moći ćete na TV ekranima vidjeti divne video uratke koje je pripremio naš veliki prijatelj Srđan Simijanović. Zahvaljujemo se Srđanu koji je bio i režiser i snimatelj. A svečano otvaranje ne bi bilo toliko lipo i toliko ugodno da nije bilo tradicijske baštine koju njeguje Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo, potom Kulturna udruga Hrvata Bodrog i Hrvatsko kulturno prosvjetno društvo Matija Kubec iz Rume. Velika zahvala i Hrvatskoj glazbenoj udrugi festivalu bunjevačkih pisama, bez kojih tamburaška glazba i scena bi bila nezamisliva. Zahvaljujemo se profesorici Miri Temunović. Mnoge naše zabave ne bi bile toliko interesantne i toliko lijepe da nemamo tamburaški ansambl Biseri i tamburaški ansambl Ruže. Stoga velika hvala i našim tamburašima. Pozivamo i zahvaljujemo se Collegiumu Musicum Catholicum koji su doista uljepšali svečano otvorenje naše Matice. Pozivamo gospodina Miroslava Stantića. A najljepši dar i svečanom otvorenju i našoj akademiji bili su naši najmlađi. Stoga pozivamo predstavnice vrtića Marija Petković, Sunčica, potom Biseri, vrtić Petar Pan i vrtić pri osnovnoj školi Vladimir Nazor. Hvala vam. Hvala svima. A zahvalu upućujemo obitelji Bukmanov Šimokov i Bernadici Ivanković. Kažu da je Bernadica posebno župane razgalila, stoga velika hvala i Bernadici. Velika zahvala i našim damama koje su svojim pjevanjem doista uveličali i svečano otvorenje i akademiju i sve ono što i oduševili župane, evo kaže i oni. Stoga pozivam da nam se pridruži Aleksandra Ušumović, Marija Kovač i Anita Bašić.
ću ja malo stao da se slikam. Hvala. Ali ipak bez muške podrške teško bi to sve izgledalo, stoga velika hvala Darku Temunoviću i Denisu Lipozenčiću koji su dali veliki doprinos za službeno otvorenje i za akademiju. Sledeću zahvalu ću više kazati kao ravnatelj novinsko-izdavačke ustanove Hrvatska riječ, pa ću možda zamoliti da ja uručim tu zahvalnicu. Stoga, predsjednice, oprostite, ali bih zamolio da mi se pridruži Silvija Miković, koja nije samo zaslužna za sve ovo što je bilo vezano za otvorenje Matice, nego i za Hrvatsku riječ koja izgleda onako kako izgleda. Stoga, Silvija, velika hvala i tebi, ortografici, a tu i direktor ortografike, tako da i njemu hvala, ali poklon za njega nema. Velika zahvala Ružici Kozma, kažu da je ona ne samo sve radove unutar Matice odradila što se tiče onih divnih stolnjaka, nego i od kravate i svih detalja koji su bili vezani za Svečanu akademiju, stoga velika hvala i Ružici. Zahvaljujemo se i Marinku Katiću, Emini Tikvicki i Sonji Komkolj, koji su također dali veliki doprinos Svečanoj akademiji i otvaranju naše Matice. Hvala vam. Velika hvala Martini Vujković-Lamić, Neli Skenderović i Marinu Jaramazoviću. A da će naš objekat biti još, odnosno Matica još i lipša, potrudili su se Nera Pletikosić i Stjepan Albot. Stoga velika hvala što će doista uređenje naših prostorija biti još i lipše. Na koncu zahvaljujemo se. Stiže nam Nera, izvolite, izvolite. A da ćemo imati ovako divno osvetljenje, svakako je zasluženo poduzeće Rotel, stoga hvala i vama velika. Naravno, velika hvala svima vama, tu zahvali nije kraj, svi vi koji ste večeras s nama i koji dijelite ovu radost, doista od srca i velika hvala. No ono što ću ja, evo, kao ravnatelj novinsko-izdavačke ustanove Hrvatska riječ, koji se među prvima uselio u ovaj divan objekat i kojim, evo, je obećano u ponedjeljak da će biti jedna kavica onako na miru, bez velikih stresova, a i bez velikih pitanja kao osnivača. Stoga mi dopustite da, evo, ja doista iskažem jednu veliku zahvalnost osobi koja je sve ovo budno pratila, pa ponekad kad je trebala i zanovetala, pa onda je i poneki put i ispravljala, korigovala, ali zahvaljujući svim tim radnjama mi doista danas imamo jedan reprezentativan objekat, našu Maticu. Stoga velika hvala našoj predsjednici Jasni Vojnić, a u ponedjeljak pored ovog cvića slijedi i kava. Predsjednice, veliko hvala.
I ne samo moje ime, nego i ime Ureda Hrvatskog nacionalnog vijeća, jedna zahvala i mali dar. Evo, svi koji još niste pogledali Maticu, slobodno uđite unutra, razgledajte, tamo ćete na TV ekranima. Zahvaljujemo. A na TV ekranima ćete moći da vidite male filmiće kako je gradnja trajala u Hrvatskoj zajednici i sa svečanog otvorenja. Naravno, potrudili smo se da vam ugođaj bude potpuniji uz naš ansambl Ruže, a poslije Ruža nam na scenu dolazi naš Marko Žigmanović i prijatelji koji je također nama dobro poznati i koji nam uveseljava i rado oplemeni naše proslave. A za sve vas je naravno priređeno piće, hrana, stoga nemojte se razilaziti, nego je vrijeme da se družimo i uživamo. Dobro nam došli. Tu ćeš naći uvijek dom, srce koje kuca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znaćeš sve što treba znati, znaćeš kako boli plač kada tvoja zemlja pati, ali iza svega sigurno ćeš znati što ti znači ovaj kraj. To je moja zemlja, to se gradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvoj, tuđin i oluje, kidali su nju, ali još uvek tu je, sve dok mi smo tu. Bićeš bogat ko i mi, kraj što ne zna što je kruna, al na svojoj grudi koji ovi ljudi, bićeš dragi ko i mi. To je tvoja zemlja, tu se gradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvoj, tuđi i oluje, kidali su nju, a još uvek tu je, sve dok mi smo tu. To je tvoja zemlja, tu se gradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvoj, tuđi i oluje, kidali su nju, a još uvek tu je, sve mi smo tu. Garabušo, Garaba, ti si mene varala, ti si mene varala kad si mi govorila, bićeš moja
karava, ti si mene varala. Bićeš moja ili čija, Karavuško karava, ti si mene varala. Karavuško karava, ti si mene varala. Bićeš moja ili ničija, Karavuško karava, ti si mene varala. Ti si mene varala. Jojanice, ne na kišu bez krvavice. Jojanice, ne na kišu bez krvavice.